Otkuda nama broj predsjedništva? Sigurno ga ne daju na informacije. I što mi imamo da se miješamo, neka on sam... Nama ne daju mu! Fino zamolio čovjek, kaže, da nazovem ili predsjedništvo ili televiziju. Šta ćemo sad? Ja ne znam. Ja bi pobogao. Ja ne bi! Neka zove sam! Ni mene nisu zvali kad su razjebavali Jugoslaviju. I koji kurac sad zove? Ko je sad? Da nije Karadžić. Onaj zove, ovaj došao, ko zna, sve je moguće. Komšija sratio. Dobar dan. Ira, Ibro. Višta li, daj mi sjedi. Esma, donesi. Kako, Irfane? Dobro, čika Dušane, kako ste vi? Sjedi, Višta. Koje su bile sada danas će nam sasvišati. Esma, na toči. Ne treba stvarno, samo sam svratio. Sad ćemo jednu gravu. Daj, ajde. Ajde, živjeli. Nazdrav. Živjeli. Kako su tvoji, Dušane? Dobro, hvala. I da ne zaboravim, evo ti Mira poslala onaj lijek što ste vas dvije. E, hvala je, vidiš kako se sjetila. Na lijeku se ne zahvaljuje. A što i ona nije sradila? Nije mogla stvarno nešto raditi. Vidite ovo! Šta je to? Metak iz akvarijuma. Kako je metak? Daj da vidite. Sam ste čika Dušane u akvariju. Ma paci tu! Nosi mi se! Dobro, mama, za uspomenu metak, što? Za uspomenu. Jebim ti, mater, za uspomenu, što čuje metak? Neka, Ibro. Mrš u sobu!